Uživajte u rubrici Slatki vikend s Podravkom. Dobar dan, dragi moji gledatelji. Dobrodošli u Slatki vikend s Podravkom. Danas ću napraviti jedan jednostavan kolač koji možete pripremati svaki dan. Mirisni kolač s jagodama. Pripremat ću biskvitno tijesto, pa su mi zato potrebna jaja. Jedan od osnovnih savjeta koji vam mogu dati kad radimo biskvitno tijesto je da se moraju odvojiti bjelanci od žumanjaka, posebno tuči. Međutim, ja danas ne radim s običnim brašnom, nego s mješavinom za biskvitna tijesta i to ne moram učiniti. Dodala sam ulje i mlijeko. Na redu je limun šećer za dobar miris, vrhnje koje obično ne ide u biskvitna tijesta, ali meni će pomoći da bude mi onako sočniji i finiji biskvit. I sad to sve skupa moram izmiješati. Sad ću dodati mješavinu za biskvitna tijesta. Osim ovako jednostavnog kolača, sa ovom mješavinom možete pripremati rolade, torte, kuglofe, sve u što ide biskvitno tijesto. Tijesto sam izmiksala, sad ću ga izliti u posudu za pečenje koju sam obložila papirom za pečenje. Kolač je spreman za pečnicu. Inače, možete po površini kolača sad složiti borovnice ili višnje, trešnje, pa čak i jabuke i staviti ga peći. U tom slučaju voće će upasti u biskvit i bit će onako fini, sočni biskvit sa voćem kojeg na kraju samo posipate šećerom u prahu. Ali danas ja pripremam nešto drugo. No, dosta priče. Pečnica je ugrijana na 180 stupnjeva, a kolač će unutra ostati 25 do 30 minuta. Dok se biskvit peče, narezat ću jagode na polovice, na četvrtine. Ne moraju biti tanko narezane. Sad ću ih posuti vanilin šećerom u prahu da još bolje zamirišu. I zbog toga što ih posipam šećerom, pustit će svoj sok. Malo voćnog likera. I za kraj bosiljak. Bosiljak se nikad ne sjecka. Njega je dovoljno natrkati, tek toliko da pusti aromu. Sad ću to sve zajedno još malo promiješati da bosiljak dođe do svih jagoda i ostaviti da se mariniraju 10 minuta. Kolač je ispečen i ohlađen, jagode su se izmarinirale. Složit ću ih po kolaču. Sok se iscijedio, on će malo još navlažiti ovaj biskvit. Da sve bude naj. Od ovog rastu zazubice. I kakav bi to kolač s jagodama bio bez šlaga? Dakle, istučit ću šlag. Hladno mlijeko. Šlag hit. I izmiksati do željene čustoće. Šlag je dobar. Evo, dragi gledatelji, budite kreativni, dajte si slobodu. Ovo je brz, jednostavan, mirisan kolač, a za samo 45 minuta spreman za posluživanje. Evo, dragi gledatelji, na početku sam rekla brz, jednostavan kolač za svaki dan. A pogledajte kako je prekrasan. Može biti dio bilo koje svečane prigode. Vidimo se idući petak, a do tada želim vam dobar tek. Za mirisni kolač s jagodama sam koristila jednu biskvit fantaziju, 100 ml mlijeka, 100 ml ulja, 2 limun šećera, 100 ml kiselog vrhnja, 3 jaja, 300 g jagoda, 2 žlice vanilin šećera u prahu, 2 žlice voćnog likera, svježi bosiljak, 1 šlag hit i 125 ml mlijeka.